Ogulin je takvo mjesto koje je moralo iznjedriti nekoga tko će svu tu ljepotu objediniti srcem i dušom. Od blještave bjeline narodne nošnje preko unikatnih prirodnih oblika pa sve do ovih narodnih običaja naših i predaja koji su protkale svaki kutak ovog kraja. To se i dogodilo 18. travnja 1874. godine i u Ogulinu je rođena Ivana Brlić-Mažuranić, najpoznatija spisateljica za djecu. I u svojim impresijama napisala kako je inspiraciju za svoje priče iz davnine pronašla upravo u romantičnosti toka rijeke Dobre i naprasnim čudnovatim oblicima planine Klek. Bajkovito stvaralaštvo i kreativna energija inspirirat će vas za daljnja istraživanja, pa možete otkriti odgovore na mnoga pitanja. Zašto je Ogulin nikada pokoren grad ili zašto je Ogulin i zašto je Klek koljevka hrvatskog planinarstva? Ogulinci su ponosni do neba na naše vještice. Naše vještice nisu vračare, što je jako bitno za cijelu priču, nego to su lijepe, mlade, zgodne i razigrane cure koje evo predstavljaju sebe kamo god dođu. Svako ko dođe u Ogulin ima čast, dužnost i obvezu da dobije vozačku dozvolu za letenje na metli. U Ogulinu trenutno uređujemo Đulin vrt, park iznad 40 metara visokog Đulinog ponora. Tu smo izgradili amfiteatar i postavili sjenice koje će u daljnjoj budućnosti biti namijenjene za održavanje kreativnih radionica i pripovijedanja na Ogulinskom festivalu bajke. Ako ste ljubitelj aktivnog odmora, onda je Ogulin pravo mjesto za vas. Možete ga istražiti biciklom, pješčice ili autom. Nemojte propustiti šetnju ogulinskim krajolikom na visinama i u 1000 nijansi zelene boje na Bjelolasici ili u dolinama uz naše rijeke i jezera. Nakon prvotnog pozitivnog šoka, kad vidite koliko je ona prekrasna, koliko je priroda tu netaknuta, tu ima 100 nijansi zelene boje, Bjelolasica je meni osobno omogućila da definitivno upoznam samu sebe. Kada pak želite predahnuti, svakako se zasladite tradicijskim okusima ovog kraja. Ogulin definitivno želimo postaviti na rutu bajke Europe.